Kako smo ranije najavili, niz važnih, vrućih političkih tema komentirat ćemo i u nastavku Newsrooma. S nama je potpredsjednica SDP-a Sabina Glasovac. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na poziv. Evo, kaže moj kolega Radić, nećemo ni danas doznati datum izbora, zbog čega HDZ toliko kalkulira. Iako je neki dan gospodin Mažar izvukao primjere SDP-ovih vlada u kojima su se isto tako sabori raspuštali i sve je bilo jako kratkom roku, ali nije se sad jako dugo planiralo kad će se na izbor. Ali je bila jedna ustaljena praksa da se ti parlamentarni izbori raspisuju krajem godine i da zapravo mandat tih sabora nije bio bitno skraćivan. I znala su se neka pravila. Do iznimke je došlo prvi put 2015. godine kada je HDZ-ova većina samo raspustila svoj sabor i zapravo srušila svoju vladu. Drugi put 2020. godine kada je premijer procijenio da mu je najpametnije raspisati izbore u okolnostima COVID krize, računajući što se poslije pokazalo isplativim na smanjenu izlaznost na izborima u kojima njegova stranka profitira. I evo sada znamo kada će biti izbori za Europski parlament, to će biti druga nedjelja u šestom mjesecu, jer je to nekakva demokratska pristojnost, praksa da se pravila igre unaprijed znaju, međutim ne znamo kada će biti izbori parlamentarni. Što se nas tiče, mi smo za to da izbori budu što prije, odnosno da sutra ćemo glasiti. Gospodin Hrebak je bio danas, oprosti što s prekidom gospa, je rekao da on i dalje misli da je potpuno uvjeren. Ma gledajte, Hrebak uopće nema šta misli, za njih sve misli Andrej Plenković. U ime cijele većine. Ali on možda kaže što premijer ima neka saznanja, sjedi tamo na koalicijskom sastanku, sigurno ne inzistira na tome da je to svibanj samo tako, već nekoliko navrata kaže sigurno na jesen. Dakle, u ime Hrebaka i vladajuće većine misli samo jedan čovjek. Oni su se doveli do toga da potpuno ponište svoj osobni, profesionalni, politički integritet i ovaj sabor su zapravo sveli na najnižu razinu upravo u tom smislu da se sabor ni za što ne pita, pa čak ni ta vladajuća većina ni o čemu ne odlučuje. Tako da meni je smiješno, evo Hrebak misli. Mislim, Hrebakova vjerodostojnost je pala onog trenutka kada je bio u izolaciji i kada je zapravo išao držati većinu vladi. Za njega su vrijedila potpuno druga pravila nego za sve građane i građanke u Republici Hrvatskoj. Tako da mene apsolutno ne zanima što Hrebak misli, a i to što Hrebak misli ne znači ništa, jer za sve njih, nažalost, misli Andrej Plenković, zato jer su mu oni to dozvolili. Što se nas tiče, mi želimo da izbori budu što prije. Tražili smo raspuštanje sabora i zbog toga što je svaki novi dan s HDZ-om i Andrejom Plenkovićem na čelu Hrvatske za građane ove zemlje izgubljen dan. I za njihov standard života, mm-hmm, i za produbljenje društvene nejednakosti i narušavanje demokracije i uništavanje neovisnih institucija, ali isto tako i slobodnog novinarstva. Stoga, oni su takve štetočine. Mm-hmm. Dobro, takve štetočine. Imamo još pitanja, nego da se sad zadržimo na nekim planovima i toj želji oporbe koju ovako javno izražavate da izbori budu što prije. Da. Međutim, u kojoj formaciji će oporba nastupiti na tim izborima? Mislim, tek se sada vode ti razgovori, sve se piše. Okay. Mi smo već godinu dana u kampanji, to znate i vi sami, to pokazuju sada istraživanja, pokazuju neke trendove. Naravno, to ne možemo preslikati na rezultate izbora, ali ako marljivo, strpljivo, uporno radite na terenu s građanima, ako marljivo, strpljivo kreirate i predstavljate svoje politike, onda možete i očekivati to da se nešto i događa u percepciji javnosti i da taj trend bude pozitivniji nego li što je bio. Znači, mi sa svojom agendom i sa svojom pričom, neovisno o svim pokušajima, neuspjelim, uspjelim pokušajima da formiramo jednu širu koaliciju koja bi ozbiljno zaprijetila i srušila HDZ po kraćem postupku od onog dužeg koji će morati uslijediti ako bude išla kao rascjepkana, jer naprosto takva su pravila igre koja su postavljena i dont i kroj izbornih jedinica i tako dalje i tako dalje. Znači, u principu mi svoj nekakav plan imamo i nas to ne ometa. Vi ste mene ovdje isto to pitanje pitali prije 3 tjedna i ja sam vam rekla da SDP ide na izbore sam, pojačan, s nekim snažnim pojedincima na svojim listama. Okay. To je bilo prije 3 tjedna, ali u ta 3 tjedna dogodio se prosvjed na Trgu Svetog Marka, promijenio je neke okolnosti, zapuhali su neki vjetrovi, čak se oporba nakon dugog vremena pokazala ipak da ima života i da ima, da poruke dopiru do građana koji su se odazvali na taj vaš prosvjed. Oporba je cijelo vrijeme imala života, s tim da se bori s jednom agendom koja nije ni slučajna.
slučajna, koja je vrlo dobro razrađena, a to se provodi s HDZ-om na čelu, tu sufliraju i neki mediji, čak i neki politički kao neovisni analitičari, a to je da pokažu ovu oporbu kao bezidejnu, kao niškoristi, kao potpuno destruktivnu, nekonstruktivnu i oporbu koja nema kakti nekog lidera. Cilj te jedne kampanje je zapravo da se građanima utuvi u glavu da se na ove izbore ne isplati izlaziti, da je sve već unaprijed odlučeno i da zapravo premca i konkurenta Andreju Plenkoviću i njegovoj ekipi koja uništava ovu zemlju nema. Ovo je oporba koja sada u ovom trenutku 205 točaka je recimo na dnevnom redu sabora. 70% prijedloga zakonskih za bolji život građana su prijedlozi opozicije od kojih 90% nikad neće doći na plenarnu sjednicu, o njoj se neće raspravljati jer će tako odlučiti Gordan Jandroković, jer je zapravo u interesu da građani ne čuju što se predlaže od strane opozicije i da ona zapravo jest konstruktivna. Ali od ovog smrada korupcijskih afera kojih ne nedostaje, zapravo je zagađen taj prostor i vi s bilo kakvim pričama, osim da idete na teren ovo što mi radimo, ne možete probiti s nekom konstruktivnom pričom. Jer mi svaki dan smo u situaciji, jedno, da moramo komentirati afere koje su prosvjed u subotu prije 10 dana dao vjetar u leđa oporbi. Pokazalo se da građani, bar jedan dio, sigurno želi neke promjene i da vas podržavaju. To je ono što vam se osporavalo, može li oporba uopće biti alternativa ili slično. I sada vi tražite, kažem, izbore. Da. U međuvremenu se pojavila priča koju je vaš šef stranke postavio kao ponovni poziv na krilima tog prosvjeda. Mm-hmm. Ajmo se probati dogovoriti da idemo svi zajedno i da pokušamo na taj način pobijediti HDZ. Dobro. E sad, to se nije dogodilo, ali neke priče su se nastavile i očito će oporba ići u nekim formacijama. Mene sad zanima SDP, dakle, kada ćete vi odlučiti o tome u kojoj formaciji ćete ići. Okay. Dobro, s obzirom da sam ja na to pitanje odgovorila i u ovom studiju prije 3 tjedna, pa su se okolnosti bitno promijenile, ja ću se suzdržati od odgovora na ovo pitanje svaka 3 tjedna i reći ću samo da su to neke unutarstranačke i međustranačke stvari o kojima će javnost biti na vrijeme obaviještena. Ja vjerujem da će se uspjeti postići nekakav dogovor kako bi se multiplicirale šanse za dobivanje ovih izbora kraćim putem. Mi na tome inzistiramo cijelo vrijeme. Mi smo zbog toga inzistirali i davnih dana na koaliciji s Možemo, od koje nema ništa. Upravo zbog toga što stalno ne odustajemo od toga da ovu borbu predamo bez borbe. Razumijete? Da ovu bitku predamo bez borbe. I mi to sigurno nećemo jer je na nama najveća odgovornost i mi imamo poprilično iskustva u takvim pričama i jako dobro znamo da svaki put kada je opozicija uspjela osloboditi Hrvatsku od štetočinske vlasti HDZ-a, to je uspjevala u širim savezima. I ja vam ne mogu dati odgovor na pitanje sada parcijalno, a što će biti s ovom strankom, a što će biti s ovom, što je ovaj rekao ovome, što je onaj rekao onome. Ja vam samo mogu reći da ćemo mi uložiti najveće moguće napore da postignemo tu jednu formulu koja ima najveće šanse za uspjeh. I mislimo da je poštenije prema građanima ići u predizborne koalicije upravo zbog toga da se poslije ne moraju raditi neke nepotrebne postizborne koalicije kojima bismo morali odustajati od dijelova svojih identiteta, svojih programa itd. Dobro je da se prije izbora dogovore pravila. Ne govorim pritom o mjestima na listima, ni o formacijama. Govorim prije svega o našem planu za Hrvatsku. Kako smo se ujedinili na ovom prosvjedu, gdje je zapravo povod bila kulminacija porobljavanja države u smislu imenovanja glavnog državnog odvjetnika. Mi smo jako dobro svjesni što su prioriteti ove zemlje. Za nas je to borba protiv korupcije i poboljšanje standarda naših građana. I sve one programe koje smo zagovarali, i besplatni vrtići, i vrtić za svako dijete, i prosječna mirovina povećana za 4 godine za 50%, i plan stambenog zbrinjavanja ne samo mladih, nego i naših umirovljenika,
i zaposlenika u deficitarnim zanimanjima, budite sigurni da od toga nećemo odustati, s kim god koalirali. Jer to je ovoj zemlji nužno, prijeko potrebno. Dobro, Peđo Grbin je pozvao tada sve stranke, rekao da treba zaboraviti na ego, pa javnost pomislila možda je ovo prilika da se uspostavi suradnja sa vašim bivšim kolegama i socijaldemokrata. Nekako se stekao dojam poslije da su svi poželjni osim bivših kolega. Zbog čega su socijaldemokrati? Ja ću preskočiti to pitanje. Zašto? Zato što, rekla sam vam već malo prije, ne želim parcijalno razgovarati niti o jednoj stranci. I naprosto mislim da evo ne moram dati odgovor na to pitanje. Pa znam da ne morate, ali ako su svi tu negdje s kojima se razgovara, zbog čega su samo bivše kolege ti koji su apsolutno unaprijed? Mi nismo rekli da su oni, mi sada razgovaramo sa dosta stranaka. I tu se ne može znati ishod, iz toga ja neću ništa komentirati prije nego što bude izgledno što će se dogoditi. Na kraju krajeva, prije svega mi o tome moramo razgovarati u stranci i sa našim članstvom, a onda vidjeti koji od tih saveza su nama prihvatljivi, koji nisu prihvatljivi. Razgovori ne znače pregovore, mi smo sada u fazi razgovora i ne bih htjela zaista svaka tri tjedna dolaziti ovdje i umjesto ono da ili pričamo o aferama ili da pričamo o tome kako se eto opozicija ne može dogovoriti. Opozicija će se dogovoriti, sigurno će se dogovoriti. Sad je samo pitanje hoće li se ići u 2, 3 ili 4 bloka, a vjerujem da smo svi dovoljno odgovorni i pametni da znamo i matematiku, da znamo procijeniti političku realnost i da znamo što je za ovu zemlju nužno i prijeko potrebno u ovom trenutku. Dobro, ja vas pitam osobno, je li bi vam smetalo da u tom savezu budu socijaldemokrati? Vama? Pa ja sam već odgovarala dosta puta na to pitanje, ali imate jedan dobar dio članova naših kojima bi to smetalo. Da. Dobro, jel bi recimo i splitskom SDP-u smetao savez sa gospodinom Puljkom, odnosno njegovim centrom? Oni su to javno i rekli, da. Dobro, ako pa zato to vam bude kažem, na vaga, znači, nema, ne mogu ja vama sad reći što će naše članstvo reći i što će naša tijela reći. Zato sam rekla, ja ne želim sada svaka dva tjedna ovdje prepričavati sastanke, a ovdje vam ni nemam što prepričati, zato jer to, znači, odluku o tome s kim SDP ide u koalicije donosi glavni odbor koje je kolektivno tijelo koje broji više od 100 članova, znači. I sve ovo skupa na neki način mora dobiti i zeleno svjetlo glavnog odbora i naših članova. Tako da, mi sada kroz razgovore sa svim političkim strankama gledamo gdje bismo se to eventualno mogli naći. Kada ti razgovori prođu jednu fazu, onda se s tim saznanjima ide pred naše članove, s njima se razgovara o tome i nikakve odluke se ne lome preko koljena. Mm-hmm. Dobro, točkasta koalicija, čini mi se da je Možemo imalo ovaj tjedan nekakav sastanak, je li ikakav službeni prijedlog došao s njihove strane, jer gospodin Grbin je rekao dobro, oni misle da bi to bilo neko rješenje, pa neka predlože što žele. Je li stranka dobila bilo kakav prijedlog s njihove strane? Koliko ja znam, ne. A što vam se uopće čini ta ideja točkasta koalicija? Pa to ste me već pitali nekoliko puta. Ja sam za koaliciju koja će biti sveobuhvatna, koja će na neki način pokazati zajedničku intenciju, zajednički cilj i zajedničke programske odrednice. A ova parcijalna rješenja, mislim, ne znam. Postavljaju mi se neka logična pitanja. Ako je vaše članstvo i birači su protiv toga da idete s SDP-om u koaliciju, kako je onda prihvatljivo da idete u točkastu koaliciju? Ako smo neprihvatljivi u predizborima, kako smo onda prihvatljivi postizborno? Ali to nisu pitanja za mene. Mislim, meni je to onako malo... Ali ako dođe i taj prijedlog, i o tome ćemo razgovarati, vidjeti s našim članstvom, iako i tu ima, gledajte, i od samog starta, kad smo mi i željeli to jedno okupljanje, vi sad kažete neke naše, kao nismo baš naklonjeni prema nekim opcijama ili dijelovi SDP-a ili SDP kao takav, pa nije naše svoje članstvo ni gledalo blagonaklono ni na tu ideju da mi idemo u predizbornu koaliciju s Možemo, recimo. Ali opet, kada smo razgovarali, shvaćali su što je taj viši cilj i čime se u ovom trenutku u Hrvatskoj moramo voditi. A to je da onemogućimo HDZ da još 4 godine devastira i uništava ovu državu u svim njenim segmentima i da ponudimo Hrvatskoj jednu novu nadu, jedno drugačije, uređenije društvo, vratimo neovisnost njenim institucijama,
prekinemo ovo zatiranje demokracije, udar na novinarske slobode i prije svega da jačamo standard naših. Dobro, premijer kaže ovo će biti kampanja istine i laži. Vidimo sada ove pozitivne trendove koje se pokušavaju staviti u prvi plan u odnosu na ove afere. Imamo sada naravno ove nastavke slučaja geodezije Ministarstva kulture, ali danas je evo podatak BDP u četvrtom kvartalu je rastao 4,3% na godišnjoj razini 2,8%. To kad usporedite sa nekim drugim zemljama članicama ispada wow, a s druge strane vidimo da sindikati polako odustaju od štrajka. Najveći dio njih će očito prihvatiti bez nekih sad nekakvih sindikalnih akcija. Niko nije sad posve zadovoljen, ali velika većina sindikata je zadovoljna s ovom svojim uredbama i koeficijentima. Evo, registar stanovništva je ministar financija isto najavio, obveznice idu, trezorci. To je sve dakle na ono što se fokusira HDZ-ova vlada, kako bi rekla, da mi smo tu koji radimo posao ozbiljno, ovo su naši rezultati, s druge strane imamo ovu oporbu koja je eto takva, nikakva bezidejna, kako ste vi već rekli da se često zna. Da, tako i ovdje. Premijer priča o zemlji šarenih fasada i cvjetnih livada, zemlji u kojoj 750.000 ljudi je gurnuto u njegovom mandatu na rub siromaštva, u rizik od siromaštva i socijalne isključenosti, to je svaki treći umirovljenik i svako peto dijete u Republici Hrvatskoj živi u toj šarenoj zemlji ljepote i blagostanja. 262.000 ljudi je u ovih 8 godina Plenkovićevog mandata otišlo iz zemlje glavom bez obzira u neki bolji svijet. Naše plaće su 3 puta niže od plaća u Europskoj uniji, a dvostruko niže recimo od susjedne nam Slovenije, ali naše cijene su zbog toga iznimno visoke. I upravo zahvaljujući tim cijenama, toj inflaciji i rastu potrošnje, ne u smislu što ljudi imaju više pa više troše, nego tom neobuzdanom rastu cijena, zapravo su strukturno pojačali i taj rast BDP-a uz neke investicije koje nažalost nisu privatne investicije, nego investicije čiji resursi su europski fondovi koje vidimo da se s njima moglo još više izgraditi, da se na njima nije hapalo i u ovom slučaju ministrice Obuljen Koržine koja je očito 31. ministrica koja će napustiti Plenkovićevu vladu, samo je pitanje dana kada. Tako da u principu taj BDP, ja bih voljela da je taj rast strukturiran malo drugačije i da zapravo taj rast osjeti svaki građanin na svom, ono, u svakodnevnom životu, a ne osjeti ga. Jer i ovo povećanje plaća sada koje imamo i kojim smo svjedočili prethodne 3 godine je zapravo, to su povećane plaće čija je kupovna moć bitno smanjena. Inflacija ih je naprosto nadvladala. Jako puno se svodi i na nekakve dojmove. Ljudi isto i zaboravljaju. Premijer često podsjeća na razdoblje SDP-a kada se plaće nisu rasle, nego su se čak i smanjivali. Da, kad su nam ostavili spaljenu zemlju, a mi njima rast, gospodarski rast. Ne, nakon što mi dođemo jednom u desetljeću, počistimo nered koji su nam oni ostavili za sobom. Ja ću samo podsjetiti da smo mi došli nakon one bajne ere Ive Sanadera, gdje je bila spaljena zemlja, za koju smo mislili da nitko ne može nadmašiti, da to više nikad tako loša vremena doći neće. Evo imamo opet tu situaciju da vidimo da može uvijek biti nakon lošeg i gore. I mi smo bili, još smo ušli u Europsku uniju, u proceduru prekomjernog deficita i morali smo smanjivati i javni dug i jesmo zaista. Mi smo smanjivali, čuvali smo radna mjesta, ali smo smanjivali radnička prava. Kamo sreće da nekad dođemo u priliku upravljati državom u trenutku kada novca ima. Dobro, to je i onda sad bi drugačije raspoređivali taj novac, ne bi mazali debeloj guski vrat u smislu da bi pogodovali bogotima kao što oni rade, a osiromašivali jedan dobar dio hrvatskog stanovništva. A što o njihovoj vladi, vlasti i uspjesima misle hrvatski građani? Pa to je onako jedini podatak u svim ovim anketnim istraživanjima koja se provode već godinama, a to je da raste udio građana koji misle da je Hrvatska u katastrofalnom stanju i da ide u potpuno krivom smjeru. Da, ali sad je tu ključno, o to vaše kolege iz Možemo često ističu, kako privući na birališta što više ljudi, veća izlaznost. Po njima bi onda mogla donijeti i preokret
Kako motivirati ljude? Jer s jedne strane imate ovu situaciju, a s druge strane ljudi su razočarani u politiku i zapravo vidimo da sve manje izlaze na izbore. Ok, prošli parlamentarni izbori su bili isto održani u specifičnim uvjetima, zbog korone u ljetnim mjesecima izlaznost je stvarno bila ispod 50%. Da. Mislite li da je to neki samo incident ili ipak trend ili kako ga mislite promijeniti? Pa ima dio ljudi kojima se sve zgadilo i HDZ se svojski potrudio da im se sve zgadi, da naprosto ljudi misle, pa to su ovi ljudi što odlaze iz Hrvatske. Još gledajte, ja neću igrati po tim pravilima. Ja nemam vremena. Ja sam jednom mlad, imam mladu obitelj, malu djecu. Ja odok u neki drugi svijet, idem si nešto zaraditi, možda se jednog dana i vratim. To su ljudi koji naprosto ne pristaju na ta pravila i odlaze. Ima onaj jedan dobar dio tih 25% stabilnih koji pokazuju da je njima u Hrvatskoj dobro i u ovim istraživanjima, njima koji kažu da Hrvatska ide u dobrom smjeru. To ćete vidjeti, to je ovaj najniža razina podrške HDZ-a s kojom oni načelno uvijek gube izbore kad padnu na 25. Ne? E sad, nada, ljudima treba dati nadu. Zato ja govorim, kad da se ujedini ta jedna opcija, onda bi ljudi vidjeli da je to vrlo blizu. To bi se vidjelo na prvom istraživanju da je promjena vrlo blizu i to je jedan mobilizirajući faktor. Vi sad imate rascjepkan, ovi imaju 17, ovi imaju 11, ovi imaju 8, ovi imaju 2. To sve rascjepkano djeluje poprilično otužno, odnosno nedovoljno moćno. Kada bi se to ujedinilo, onda bi mi imali priču da ovdje imamo 25, a ovdje imamo možda 27. Ili 25-25. I to je mobilizirajući faktor. Međutim, i bez toga, kažem, to nije nemoguće, ali će put biti puno teži. Vi vidite da već i u ovom mjesecu kad se dogodilo ovo imenovanje Turudića, koje je dosta senzibiliziralo javnost, i ove afere, ponovno Obuljen Koržinek, Ministarstvo kulture, vi vidite kako se broj neodlučenih glasača u anketama smanjio sa 17% na neke, čini mi se da je 14 ili 13. Jel? Znači, jedan dio ljudi se u ovih mjesec dana ipak odlučio izaći na izbore i nekom pokloniti svoje povjerenje. To ne mora biti nužno nama, nije poanta u tome. Mi ćemo naravno se boriti za svoje, ali bitno je da ih u tome ohrabrimo i da našim daljnjim akcijama i u Hrvatskom saboru i u javnom prostoru pokažemo da smo vrijedni njihovog povjerenja i da se za ovu zemlju isplati boriti. Mi ćemo to činiti, ali i da nam se građani pridruže, jer mi ne možemo pobijediti bez njih. Vidjet ćemo što će biti, kada će biti izbori. Hvala vam, gospođo Glasovac, na današnjem gostovanju. Hvala vama.